meni se radi samo o jakne, koji je o jakne. Kad Milovan dadne? Gdje taj čovjek, gdje ovo žive? Što ti je postao? Ha? U Njemačkoj. O, Bog slava. Što vide u Slavonskoj Požeg, što vide Amo, što vide tamo. Ko vidi u trgovini nešto takvi proizvod? Ko proizvodi, jedi ga tako proizvodnje. Hada. Hada, reći će ništa. Ništa, danas je četvrtak, sad dan duk. Duk na sve informacije. Ja samo volim kad sam na asfaltu. Jer ja otvorim korake kad je noć. Ideš li do slance? A? Ideš li do slance? A to će ići dolje. Onako? To će ići. Dolje kisnem, puše, opere me opet kiša, ulazi, u odjel se sklonim, dok ne se sklonim ja, raspadam se, moje tijelo se raspada od kiše. Bilo je jutro s kiše, bilo je kiše i s onoć je bilo kiše, vidim ja mokra i trava i svašta. Da vidim da travu vuče pizdu veteru. Što će jedin sa dolje? Odem dok ne rodem s asfaltom, puše vjetar, nosi svašta. I